Mala Mountain Fit ekipa. Idemo na Gross Glockner. Vrijeme je, evo vidimo kako je vrijeme. Odlično. Smijemo srušiti. Ima puno naveza. Sad preko ovog glečera ne hodamo u navezu jer nema takvih opasnosti. Stigli smo do stijene gdje trebamo prema Adlersruhe. Ovdje je kolona. Tu ćemo stati nešto pojest. Da imamo energiju za penjanje. Samo polako ćemo ići i koncentrirano. Tu su velike pukotine. Čuje se voda. Gore je vrh. Temperatura ovdje je negdje oko 3-4 stupnja. Vidimo se gore.